Dobrodošli na Pro Gaming kanal, sada ćemo malo igrati Minecraft. Preživljavati. Evo ga. Kovčeg. Onda smanjimo. Dobili smo jako dobre stvari. Odavno nisam mogla napraviti. Evo ovako. Malo ćemo prikupiti drveta za sklonište. Sakupit ćemo jedno 20 komada, možda čak i više. Još ovo drvo utiče, mislim malo kućicu na početku. Mogli smo tako. Pa ćemo to da pretvorimo. Onda vidimo gdje bi nam bilo najbolje mjesto. Sada ćemo samo izgraditi pećinu. Ovako. Čekajte, napravit ću lopatu časko. Tako. Ja imam tu da se mučim da kopam sa rukom. Pardon. Tako. Možete još jednu dubinu. Napravite ovako malo. Tako. Dakle, ovo je tutorial kako preživjeti prvu noć u Minecraftu. Tako. Onda radite ovako da bi vam mogla staviti lepo vrata. Tako.
krenuti. Evo ovako, sad ovdje ćemo da radimo cijelu od kamena i zemlje. Od kamena ćemo. Ovo će vam biti sklonište za prvu noć dok malo naskupimo materijala, pa ćemo poslije sagraditi kuću. Ovo ćemo uneti dole, zato što nam je dole potrebno. Super, imamo baklje. Malo da osvetlimo, ovdje ćemo napraviti vrata. Sad drugi deo jeste taj da napravimo. Time ćete se baviti iskopavanjem ruta dok je noć. Tako. Na kao će nam biti dovoljno kamena. Onda ćemo napraviti dve pećnice. Ili jednu, kako god želite, ja ću jednu dve. Jednu tu, jednu tu. Tako. Ovo ovdje možete isto također popuniti kamenom. Također sam zaboravila vam kažem da obavezno napravite oružje. Tako. Onda mač. Kočak stavite ovdje. Tako. Spolja da ne bi zaboravili gdje vam se nalazi kuća, slobodno napravite neki znak. Ovako. Da bi mogla vidjeti izdaljena kuću. I dobro, to bi bilo to što se tiče ovog tutoriala kako preživjeti prvu noć u Minecraftu. Vidimo sljedeći put.